prekrasan pogled, zar ne? Gospodine Horvat, slijedite me, molim. Molim vas, sjednite. Već ste dakle stigli ovamo. No, to je išlo brže nego što ste planirali. Vi ste... mislim, dakle... Jeste li vi Bog? Ne, ja nisam Bog. Samo provjeravam što će biti s vama. Kako to mislite? Vidjeli ste vani ona dvoja vrata. Jedna od njih će se otvoriti za vas. Moramo razjasniti gdje ćete provesti vječnost. A u svakom slučaju u ovoj divnoj zemlji. Ne želim u onu rupu. Tako misle svi kada tek stignu ovamo. Ali sa mnom ne bi trebalo biti problema. Kršten sam, redovito plaćam crkvena davanja, a tu i tamo uplaćujem i u dobrotvorne svrhe. Osim toga, uvijek pokušavam voditi častan život. Ili sam pokušavao. Kako god, uvijek po načelu, čini pravo i nikog se ne boji. Zato ste ovdje, gospodine Horvat. Vidjet ćemo što se da učiniti. Pa što moram učiniti da uđem unutra? Trebate 6000 bodova. 6000 bodova? Aha, a kako da ih dobijem? Za dobra djela, besprijekoran život, dobar moral, znate već. No da, to bih morao postići. Nisam bio loš čovjek. Ali to vi ovdje gore sigurno već znate. Za cijeloga života nisam nikoga ubio, nikada krao. Uvijek sam nastojao biti ljubazan prema bližnjima. Redovito sam išao u crkvu, skoro redovito. Stanite, trenutak molim. Moramo zapisati sve pojedinosti i zbrojiti bodove. A tako, dobro. Da počnem... Ili ćete postaviti pitanja? Samo vi počnite. To uopće nije jednostavno. Konačno, ne vodiš baš evidenciju o svemu dobrome što si učinio. Mi je vodimo. Dakle, ne brinite. Dakle, počnimo. Počnimo od moje žene. Uvijek sam dobro postupao s njom, nikada je nisam tukao i nikada nije morala moliti novac. Više sam radio da bi ona mogla voditi raskošan život. Da, 60 sati tjedno. Konačno, tu je i moja kći. Postala je jako dobra, pristojna djevojka. Što to radite? Samo jedan bod za to. A što je sa svim noćima koje smo probdili kad je bila bolesna? Sa svim brigama koje smo zbog nje imali? Pa, vi biste sve to morali znati. Probdjevene noći idu, koliko znam, na račun vaše žene. Ostalo moramo pojedinačno razmotriti. Dakle, idemo dalje. Nisam mislio da je ovdje tako.
Moja punica. Moja punica je zaista zla. Unatoč tome, uvijek sam se pristojno ponašao prema njoj. Što? Samo jedan bod? Zar ne znate koliko me to koštalo? Ma znam, ali trebali ste je voljeti. Punicu! Vjerujem da nemate pojma tko je moja punica. Ma poslušajte samo, voljeti je. Pa kako sam to mogao? Često sam pomagao susjedu. A, da, naravno, pa... Trenutak. Mislite na gospodina Babića? Prema našim bilješkama na kraju ste ipak završili u svađi zbog nekog prevelikog drveta. Kako s njim živjeti u miru? I koliko imam bodova? Pomalo mi je dosta. 32. Što? 32? Ali ovako mogu doći do najviše 50 bodova. To nije fair. Pa pogledajte te ljude, čovječe. Pa nisam ja gori od drugih. Ubojica i pedofila. Gospodine Horvat, ovdje promatramo vaš život, ne onih drugih. Ima li nečega za što se može dobiti više bodova? Pokušajmo s 10 zapovjedi. Skoro svih sam se držao. O da, za to bi se moglo dobiti mnogo bodova. Dakle, pokušajmo prvo s ne kradi. Uvijek sam bio pošten. Moj brat, na primjer, on je počeo krasti već kao dijete. Ali ja nikad... A kako stojimo s prijavom poreza? Uvijek do kraja pošteni? To nije krađa. Pa to su svi radili. Ali gospodine Horvat, ako to čine svi, ne znači da je i ispravno. Nažalost, time ste okrali državu. Ali što je bilo s osiguranjem onda kad ste... I to se smatra krađom? Ma, pustimo to! Ako ste toliko sitničavi, onda ne moram ni spominjati zapovijed o lažnom svjedočenju. Sigurno sam se tu i tamo koristio bijelim lažima, no trudio sam se da ne lažem ozbiljno. Bože moj, pa to svi čine! To svi čine! To kod nas ništa ne mijenja. Pokušajmo sa sljedećom. Ne ubi. Zasigurno znam da je nisam prekršio. Koliko je to bodova? Moramo to najprije razjasniti. Sjećate li se svojih riječi kada je donesena presuda u korist vašeg susjeda u vezi s drvetom, ma znate? Rekli ste, tom ću tipu zavrnuti vratom. Ma to se samo tako kaže. Konačno, nisam to učinio. Pa to se valjda broji. A koliko puta ste računali kako dugo će vaša punica još živjeti sa svojom bolešću? Koliko ćete onda naslijediti? Zar niste s liječnikom razgovarali o tome da joj ne treba produžavati život? Ali ona je umrla prirodnom smrću. Nisam je ja ubio. Ali gospodine Horvat, želja je bila u vašem srcu. Kod vaše punice kao i kod susjeda. Ako sam samo jednom učinio preljub, ni tu neću dobiti ni boda. Iako znate da sam svojoj ženi bio vjeran 37 godina i da je to bila samo jedna jedina glupa pogreška. Pa, ja nisam bio muškarac koji bi trčao za ženama. Vi najbolje poznajete svoje misli, gospodine Horvat. Misli? Što se sve ne radi u mislima? Ali to čine svi. Prokletstvo! Nikada nisam bio posebno loš. Bio sam sasvim običan čovjek. Pa ne možete tu biti pedantni. Ali gospodine Horvat, mi imamo naglašeni osjećaj za pravdu. Koliko ste često prizivali Božju pravdu? Pa evo je. Bog nikome nije skrivao da će mu se suditi na kraju života. Za to ste valjda čuli. Da, čuo sam. Ali nisam mislio da sam tako loš da bi me osudili. A zar nije Bog poslao svoga sina da umre za grešnike?
Zar ne piše negdje u Bibliji da će oni koji vjeruju u Isusa Krista dobiti vječni život? Piše. Dobro to poznajete, gospodine Horvat. Ali budite iskreni, vi niste stvarno vjerovali u njega. Nikada nisam dovodio u pitanje njegovo postojanje. No dobro, recimo to ovako. Niste mu vjerovali. Isusov život i smrt vama u osnovi nisu ništa značili. Vi ste se željeli dokopati neba vlastitim djelima. Niste željeli čuti da je Sin Božji vašu krivnju platio svojim životom, jer onda bi morali priznati da ste u životu nagomilali mnogo grijeha. Ali u svojim očima vi niste bili tako loši. Ali ne mogu se ni sjetiti da mi je netko rekao da se ovdje postupa tako strogo. Imam li još kakvu mogućnost? Ipak nisam bio loš poput nekih drugih. Sve što ste radili zapisali smo u ove knjige. Možemo zajedno izbrojiti bodove. Ako postignete 6000 bodova, uspjeli ste. Pustimo to. Ali nešto bih vam rekao. Vi očito nemate pojma kakva je situacija vani u svijetu. Ovamo nitko ne može doći. Ali odakle onda dolaze ljudi kojima je to uspjelo? Kladim se da ni oni nisu zaslužili baš kao ni ja. Sigurno su imali dosta novaca da plate ulaznicu. Još uvijek ne shvaćate što sam vam želio reći. Ovi su ljudi dobili ulaznicu. To je točno. To sam i mislio. Ali oni je nisu platili. Nitko ne može toliko platiti. Samo jedan. A on je platio za sve odjednom. Dao je kartu sa 6000 bodova besplatno. Tko se odrekne ponosa i primi na dar kartu od Isusa Krista, jer uviđa da nikada ne može postići potreban broj bodova, njemu je ulaz slobodan. Do vijeka. Ali zašto mi to nitko nije rekao? Pa to bih odmah učinio. Bio sam potpuno krivo informiran. Mislio sam da moram koliko toliko ispravno živjeti. Znate moje geslo? Čini što je pravo i nikog se ne boj. Uvijek sam se toga držao. Zar ne možete napraviti iznimku? Ne. Ne. Ostanite tu. Vratite se. Želim vidjeti svoju knjigu. Molim vas, ostanite tu. Ne želim na to strašno mjesto. Ne, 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 ne. Što je, Ivane, jesi li ružno sanjao? Što? Što ti radiš tu? Ružno? A? Ružno sanjao. Da. Ružno sam sanjao. Sve je bilo samo san. Da, samo san. Doskora, gospodine Horvat. Da, doskora. Da. Pa jeste li već počeli zbrajati svoje bodove? Gospodin Horvat nije stigao ni do 50. No da budem iskren, nisam ni ja. Prilično smo daleko od potrebnih 6000, zar ne? U osnovi se zapravo uopće ne radi o 6000 bodova. Oni su za film uzeti sasvim proizvoljno.
Samo da bi se pojasnilo koliko je razlika između naših života i Božjeg zahtjeva. Gospodin Horvat je svakako htio u nebo. Već je mogao vidjeti kako je tamo lijepo. A priznajem, i ja bih jednako svakako tamo htio doći. No koliko doista moramo biti dobri da bismo smjeli u nebo? Možda ste i vi do sad mislili kako je sasvim dovoljno voditi donekle pošten život da biste stigli onamo. Baš kao gospodin Horvat, koji se prvenstveno oslanjao na ispunjavanje vjerskih obaveza. Pa neće vam pristup nebu zapriječiti nekoliko manjih pogrešnih koraka u životu, zar ne? To bih morao postići. Nisam bio loš čovjek. Ali to vi ovdje gore sigurno već znate. Za cijeloga života nisam nikoga ubio, nikada krao. Uvijek sam nastojao biti ljubazan prema bližnjima. Redovito sam išao u crkvu, skoro redovito. Možda vam zvuči poznato i drugi argument gospodina Horvata. Nikada nisam bio posebno loš. Bio sam sasvim normalan čovjek. Nisam bio gori od drugih, ubojica i pedofila. Ni vi zasigurno niste gori. Samo je pitanje, je li to odlučujuće mjerilo? U Svetom pismu piše: budite dakle savršeni kao što je savršen Otac vaš koji je na nebesima. Bog je savršen. Zar bih ja takav trebao biti? Sa svojim sam popisom prilično daleko od toga. Ja naravno pokušavam voditi donekle pošten život, baš kao i gospodin Horvat. Unatoč tome, ne uspijevam se svidjeti Bogu u svemu. Pritom ne pomožu primjerice ni pokušaju da manje više živimo sukladno Božjim zapovjedima. To je morao osjetiti gospodin Horvat, jer kad su se njih dvojica pogledala ispred površine njihovog naizgled poštenog života, morao se priznati da se u osnovi nije držao ni jedne zapovjedi. I koliko imam bodova? Pomalo mi je dosta. 32. Što? 32? Ali ovako mogu doći do najviše 50 bodova. To nije fair. Pa pogledajte te ljude, čovječe. Pa nisam ja gori od drugih. Ubojica i pedofila. Gospodine Horvat, ovdje promatramo vaš život, ne onih drugih. Ima li nečega za što se može dobiti više bodova? Pokušajmo s 10 zapovjedi. Skoro svih sam se držao. U Svetom pismu piše: zato se dijelima zakona neće pred njim opravdati ni jedno tijelo. Jer po zakonu je samo spoznaja grijeha, jer su svi sagriješili i lišeni su slave Božje. Und in ihrem Leben kommt Gottes Herrlichkeit nicht mehr zum Ausdruck. Vjerovati da se držanje zapovjedi u bilo kojem obliku na neki način može zaslužiti Božja milost, naširoko je rasprostranjeni nesporazum. Istina je ovo. Uopće ne morate zaslužiti njegovu milost. On vas je naime od samog početka ljubio bez vašeg udjela. Bog nam je te zapovjedi dao zbog sasvim drugog razloga. One su mjerilo koje nam pokazuje koliko smo daleko od njega. No one nas neće približiti njemu, baš kao što primjerice, toplomjer samo pokazuje vrućinu, ali je ne može sniziti. Božje nam zapovjedi ukazuju na područja našeg života u kojima ne živimo po njegovoj volji. Sveto pismo to naziva grijehom. Ali što to zapravo znači? Možda ćete reći: aha, gospodin Horvat je prevario ženu, ja to nikada u životu nisam napravio. Pa možda to doista nikada niste napravili. Ali vjerojatno ste barem nekome lagali. Pritom uopće ne igra ulogu radi li se o maloj ili velikoj stvari. Prekršili ste zakon i postali krivi. U Svetom pismu to se naziva grijehom. Dakle, pokušajmo prvo s ne kradi. Uvijek sam bio pošten. Moj brat, na primjer, on je počeo krasti već kao dijete, ali ja nikad.
A kako stojimo s prijavom poreza? Uvijek do kraja pošteni? To nije krađa. Pa to su svi radili. Ali gospodine Horvat, ako to čine svi, ne znači da je i ispravno. Nažalost, time ste okrali državu. Ali što je bilo s osiguranjem onda kad ste... I to se smatra krađom? Ma, pustimo to. Ako ste toliko sitničavi, onda ne moram ni spominjati zapovjed o lažnom svjedočenju. Sigurno sam se tu i tamo koristio bijelim lažima, no trudio sam se da ne lažem ozbiljno. Bože moj, pa to svi čine. To svi čine. To kod nas ništa ne mijenja. Grijeh je sve ono što nas dijeli od Boga. Činiti ili govoriti loše stvari, psovati ili ne činiti dobro. Tu spadaju i zle misli. Najgore je zapravo to što ljudi u svakodnevnici uopće ne traže Boga. Igra li Bog u vašem životu kakvu ulogu? Ili samo s vremena na vrijeme pomislite na njega? Naprimjer, kad vam ide loše. Gdje je Bog? Prvenstveno se pitamo onda kad nam u životu ne ide sve po planu. No tražite li ga i onda kada vam ide dobro? U takvim ga trenucima spremno ignoriramo i brišemo iz života. U Svetom pismu to je sažeto ovako. Kao što je pisano, nema pravednoga ni jednoga, nema razumnoga, nema ga tko traži Boga. Svi su zastranili, zajedno su postali beskorisni, nitko da čini dobro, nema ni jednoga. Svakoga pogađa ta krivnja, koju ne možemo ispraviti ni dobrim životom. Niti kazna za prebrzu vožnju ili krivo parkiranje ne može se poništiti tako što ćemo u buduće uvijek poštovati prometna pravila. A kako je Bog apsolutno pravedan, ne može ni jednostavno zatvoriti oči. Zbog toga bi nebo zapravo trebalo biti prilično prazno. No to nikada nije bila Božja namjera. Stvorio je ljude da bi imao odnos, živio s njima. On ljubi sve ljude i želio bi biti dijelom njihova života. Bog je čista ljubav i želi nam je prenijeti. Stoga je njegov problem ovaj. Ljudi koje ljubi, okrenulo su se od njega. Krivi su i moraju biti pravedno osuđeni. To znači zauvijek ostati odvojen od Boga i njegova divnog neba. Biblija to naziva pakao. Ne mogu učiniti ništa da bi se oslobodili krivnje, čak i kad bi to htjeli. Shvaćate li problem? Božja pravednost mora pravedno suditi tim ljudima. No njegova ih ljubav želi očuvati i čezne za zajedništvo s njima. Kako će riješiti tu situaciju? On donosi dalekosežnu odluku. Sam će podnijeti osudu namijenjenu ljudima i tako osloboditi put svoje ljubavi. Zbog toga je Isus Krist došao na zemlju. Jedan od najpoznatijih biblijskih stihova glasi: jer je Bog tako ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, da tko god u njega vjeruje, ne propadne, nego ima život vječni. Toga se izgleda sjetuje gospodin Horvat. A zar nije Bog poslao svoga sina da umre za grešnike? Zar ne piše negdje u Bibliji da će oni koji vjeruju u Isusa Krista dobiti vječni život? Piše. Dobro to poznajete, gospodine Horvat. Ali budite iskreni, vi niste stvarno vjerovali u njega. Nikada nisam dovodio u pitanje njegovo postojanje. No dobro. Recimo to ovako. Niste mu vjerovali. Isusov život i smrt vama u osnovi nisu ništa značili. Vi ste se željeli dokopati neba vlastitim djelima. Niste željeli čuti da je Sin Božji vašu krivnju platio svojim životom, jer onda bi morali priznati da ste u životu nagomilali mnogo grijeha. Ali u svojim očima vi niste bili tako loši.
Bog je moj i tvoj dug već platio na križu. Čudesno, zar ne? Nema ničega što bismo još mogli ili morali učiniti da bismo si priskrbili nebo. To je milost. Vječni život s Bogom. Dakle, ne morate zaslužiti, dobivate ga na dar. No poput svakog poklona, morate ga najprije primiti, da biste se njime okoristili. Neunovčen ček ne vrijedi više od papira na kojem je otisnut. Božji dar možemo sasvim jednostavno primiti, tako što ćemo vjerovati u Isusa Krista, to jest pouzdati se u njega. Vjerujete li da ste i sami krivi pred Bogom? Vjerujete li da vas samo Bog može osloboditi tog položaja? Uzdajete li se u to da Bog ima dobre namjere i čezne za sasvim osobnim odnosom s vama? Kada Bogu pristupite sasvim iskreno i priznate svoj grijeh, On će vam rado oprostiti. U Svetom pismu piše: ako priznajemo grijehe svoje, vjeran je On i pravedan. Oprostit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravednosti. Još uvijek ne shvaćate što sam vam želio reći. Ovi su ljudi dobili ulaznicu. To je točno. To sam i mislio. Ali oni je nisu platili. Nitko ne može toliko platiti. Samo jedan. A on je platio za sve odjednom. Dao je kartu sa 6000 bodova besplatno. Tko se odrekne ponosa i primi na dar kartu od Isusa Krista, jer uviđa da nikada ne može postići potreban broj bodova, njemu je ulaz slobodan. Do vijeka. U što se uzdajete u životu? U sebe same? Dobra djela koja činite? Naravno da je ispravno i dobro voditi pošten život, rado pomagati i brinuti se za bližnje. S time ne bi trebalo prestati. No to ne otvara vrata neba. Nebo si ne možemo zaraditi niti zaslužiti. Moramo ga primiti na dar. A Bog bi vam rado darovao i više od ulaznice za nebo. Već sada, tu na zemlji, rado bi s vama živio u bliskoj, dubokoj vezi, koja će nevjerojatno obogatiti vaš život. Zaboravite dakle svoju bodovnu listu. Ona vam neće pomoći. I primite Božji dar. Samo tako ćete doći u nebo. Zanima li vas nešto više o Bogu, Isusu Kristu, Svetom pismu i kršćanskoj vjeri? Potražite osvjedočene kršćane u blizini i postavite im svoja pitanja. Ili pođite zajedno s nama na put. U okviru video tečaja Vertikalno pravac prema Bogu bavit ćemo se upravo tim pitanjima i nastojati dati odgovore na pitanja kršćanske vjere u 10 informativnih i zabavnih filmova. Od srca vam želim da upoznate Isusa Krista. Pođite u potragu za njim, jer On vas očekuje.